I Brigić mali se ona penje i dođe na vrh tog Brigića i ona dođe i stane. Ovo treba snimat. I pjeva Sa uvodom pjesmu. I pjeva pjesmu Katarina. Pjeva pjesmu. Pa kaže. I kaže onako. Pjevam pjesmu Sunce moje, odnesi ti pjesmu mojemu sivome orlu. Tamo... Bazice ječi. Daj vidi u pičku, Matu, ta pjesma ide. Dečki, daj. Ne, ali ne, ozno. Ajde, dečki, daj ga pustite. Pazi, ali vi ćete to, vi ste Slaveni svi i vi ćete tu pjesmu svi razumjeti. Znači, Katarina se popne na breg i ona pjeva pjesmu u svojem sivome orlu. Sizava glas. Da, sivome orlu pjeva... Negdje u Stalingradu. Ne, negdje u Stalingradu. I ona pjeva njemu pjesmu koja leti prema suncu. I prema suncu leti ta pjesma i kaže mu ti ono odi i tome mome dečku kojeg ja volim. Tome mome dečku kojeg ja volim. Tamo daleko. Na granici, negdje u Moskvi i u Stalingradu koji je... Ne, moraš razumjeti razmak.